2 miliona stanovnika iz Tapalape dobila su pristup umjetničkim programima i sportskim objektima. Od 2018. lokalna uprava počela je ulagati u razne inicijative kako bi se potaknula društvena povezanost. Nažalost, riječ je o zajednici u kojoj je stopa nasilja visoka, što predstavlja izazov stanovništvu. Osjećaj zajedništva iz Tapalapa, Meksiko, subota 17.05 na Al Jazeera.